Hrvatska slikovnica. Priče iz Hrvatske. Pisali smo spomenare i baš ovdje tu dosta njih liči tome kaj smo mi radili i pravili te spomenare i baš su lijepi, prikazuju zbilja lijepe nekadašnje dane. Što ste vi crtali u spomenare? Baš tako kao što je i ovdje, tamo u ovim nekim 70-im tamo prikazano. Radili smo te od Sare Kay smo radili sličice, lijepili ili smo crtali. Bambi je bio onda popularan pa se Bambi kopirao malo i tako. I onda smo to, ili Snjeguljica i 7 patuljaka, jer je došla ljepša knjiga sa ljepšim slikama i onda smo to isto prekopiravali i crtali i tako. Je li bilo ljubavnih poruka? Da, ljubavnih poruka uvijek. Da, dečki su pisali, a i cure su dečkima i tako. Da. Čuvate li danas možda nešto od toga? Da, negdje na tavanu ima, baš sam se sjetila da negdje na tavanu ima, ali negdje uvijek spremljeno, jer nikad nema mjesta za neku dobru knjigu i sve to, nego se spremi na tavan. Dala si mi više nego sve te skupa, iskustva su strašna, nevažna i skupa. U Gradskoj knjižnici u Zagrebu otvorena je izložba starih spomenara pod nazivom Facebook naših baka. Izloženo je 30 spomenara iz 19. i 20. stoljeća, među kojima i najstariji iz 1839. godine. U organizaciji udruge Random pokretači su projekta supružnici Željka i Igor Novaković. Danas otkrivamo kako se komuniciralo dok nije bilo Facebooka i interneta i kada se prijateljstvo nije mjerilo lajkanjem. Ja sam Sanja Ivković, ostanite s nama. Dala si mi više nego slavne neke i u napuštenoj kući pored rijeke. Željka Novaković, suautor sa suprugom Igorom, znači izložbe Facebook naših baka. Vi ste nam donijeli spomenare, uistinu izgledaju, možemo upotrijebiti u ovom kontekstu riječ staro. Pa evo ovako, sada imamo otvoren jedan, evo pisan je 1937-38. Zanimljiva priča s ovim spomenarom je, na primjer, jako je puno ispunjen, kao što možete vidjeti, ima tu puno crteža, brodića, ružica, tekstića. Kaže, vjeruju u Boga, čini samo ono što je pravo, pa se ne boj nikoga. Napisala učiteljica Darinka Homad svojoj učenici, a vlasnica spomenara je Ivka Neralić. Ona je inače jedna gospođa koja nam se javila nakon što je vidjela ovu izložbu našu Facebook naših baka u Gradskoj knjižnici i javila nam se da čuva spomenar koji je dobila svoje majke, koji je jako puno ispunjen i da bi bilo jako drago da ga mi dalje nastavimo čuvati i pokazivati. I on je zaista prekrasan, evo ima tu od ovih krasopisa raznih do evo ovih minijatura. Ovo su neki stihovi isto od kolegice. To su prava umjetnička dijela. Da, evo gledajte ovu minijaturu crteža, rukopisa, ružica, broda, ove gospođe koja čita
krajoli koji se vidi. To je zbilja onako nešto. Evo možda da pročitam, ovo je jedna pjesma, je li tako? Tako je. Samo malo, to je sve ovako sitno je napisano. Jedno je stalno i suđeno svima, prije ili poslije leći u hladni grob. Ostaviti zauvijek svoje drage mile, bila carem ili samo rob. Tu ima i mudrih izreka zapravo u tim stihovima. Da, ima tipa ne govori sve što znaš, ali znaj sve što govoriš. Razne su te poruke. Uspomena dugo traje, na papiru kad se piše, ali u srcu kad se čuva, ona traje mnogo više. To je zapisano 26. ožujka 1943. u Zagrebu. Piše u potpisu sa Sjetom Đurđica. Da, ova gospođa vlasnica Ivka Neralić, ona je javila se da je čuvala taj svoj spomenar i da bi ga htjela prenijeti dalje. Ona inače, kad smo ju pitali da li je suprug se našao s njom, pitao da li ima upis nekog poznatog. Ona kaže, pa ja sam vam bila poznata. Rekao, da. Pa ja sam bila državna prvakinja u veslanju 40. i 50. godina, 6 godina za redom. Kaže, i to je na razini ondašnje države bilo kao danas Janica Kostović. I zanimljivo, ima tu jedna pjesma koju je napisala sestra kad je otputovala za Ameriku u Sloveniji 1954. U bučnu luku alžirske noći je stigla, da odmor si negdje i vala zakloni. Ta mala lađa što snove je digla, privezana čuči, od ok se osloni. A more se pjeni, huči i buči. Zova je natrag istim putem kući. Ona se ljulja, sanja i spava, pod zvjezdanim nebom alžirske noći. Bogate snove dijeli i dava, a jutro opet negdje u samoći. Tad svoje sidro opet će da digne, ostaviti će je grad i galebi sivi. Na pučinu daleku će da se stigne i mjesec će da se divi, što tako od luke do luke se kreće i novo nađe vječno sreće. Nove nade, vječno sreće. To je napisala sestra na putu za Ameriku u Sloveniji 1654. Crteži su nekako jednako zanimljive. Evo recimo ovaj crtež prikazuje djevojku u dugoj haljini na ljuljački. Tako je. Duga kosa. Duga kosa vijore i cvijeće u ruci, sve nekako onako romantično. Cvijeće na haljini, štikle se nose. 42. Evo Zagreb, 2.9. 42. Što kažu vaši prijatelji? Znamo da danas poruke razmjenjujemo Facebookom, Twitterom, mailovima. Kada im kažete da postoje i danas te stare knjižice koje čuvaju emocije, život, kako je nekoć bilo, što oni kažu? Pa svi se većinom vesele i svima je to jako u biti zanimljivo, jer zaboravili smo kako je to izgledalo i super se malo podsjetiti. Svi reagiraju onako jako emotivno, jo kako je to lijepo, kako je to divno, jer u biti je, malo kad počneš čitati se vratiš u ta neka vremena, prebaciš se u neki svijet koji ne poznaješ i koji ti je zanimljiv, koji je onako malo mističan, te poruke, pa drag, pa nježan, emotivan, baš to ljubavan, onako romantičan. To je jedan romantični aspekt prošlosti. Ovdje imate još neke spomenare, uistinu imaju i vrijedne korice. Onako, vidi se po koricama da su zapravo njihovi vlasnici to brižno čuvali. Da, pa u biti mi smo to, ja sam to nema dugo usporedila, da je spomenar nekad se darivao s posebnim prigodama za Božić, za rođendane i za neke obljetnice djevojkama. U biti kao danas što se daruje, ne znam, mobitel ili laptop, tako se nekad dobivala ta posebna bilježnica, baršunasta, mesingana, pozlačenih listova, ima posrebrenih zbilja. To je krasna oprema samih tih bilježnica. To je nekad bila i skupa bilježnica koja se, znači, pomno se razmišlja o tome uopće kome će se dati da se ispuni i evo taj je jedan crveni je li to je pliša? To je pliš, evo vidite da je izbljedio, vjerojatno smo ga pronašli na Hreliću, pun je i tu, ima malo nekakvih ostataka mucica. Neki od tih spomenara su preživjeli, ovo je evo 1907. Požega, Margita Weiss je vlasnica. Znači, neki od tih spomenara su preživjeli 3 rata, nekoliko država, pa je to sasvim zanimljivo. Onako, kad držiš to u ruci, osjećaš se onako jako krhko. Tu su odmah na naslovnici? Tu su odmah na naslovnici, evo nekako lišće i đurđice.
I kaže spomenar Margite Weiss od prijatelja Rudolfa Humana. Znači ona je dobila taj spomenar. I sad, to je krasopis zapravo. To je krasopis, da. Evo, to je 1907. Požega. Da zbilja treba ovoga i detektirati. Da, možda da vidimo što je to prijatelj zapisao. Prijatelj Rudolf. Bilo je puno tih poruka, upravo ljubavnih, udvaračkih, raznih obećanja, ponuda, pa je to zanimljivo ovako malo škicnuti, ući u taj svijet. Doći će vrijeme, umrećemo, samo ne znam kad, zato ja uspomenu ostavljam ti sad, evo. Znači on je gospođi Margiti ostavio spomenar koji evo mi danas čitamo stoljeće kasnije. Ono sve što znaš o meni, to je stvarno tako malo. U dvije riječi sve bi stalo. Kada pričao bi ti, jer ono sve što znaš o meni, to i drugi ljudi znaju, što mi ruku samo daju, il na pozdrav mahnu te. Ne znam da li će doći, kad ćemo sami, sasvim sami ostati, kad ćemo dugo, dugo pričati, jedno drugom sad život svoj. Jer ono sve što znaš o meni, to je samo stara priča. Ti si jedan od mladića koje viđam svaki dan. Sasvim sami ostati, kad ćemo dugo, dugo pričati, jedno drugom sad život svoj. Jer ono sve što znaš o meni, to je samo stara priča. Ti si jedan od mladića koje viđam svaki dan.
Spomenar je posebna bilježnica pomno izabranih korica, najčešće izrađenih od pliša, svile ili baršuna. Prijateljstvo, ljubav, sreća, sloboda, teme su o kojima se najčešće pisalo u spomenarima. Bile su to prava mala remek dijela, pisana krasopisom i ukrašena veselim živopisnim crtežima. U spomenarima su se čuvali cvjetovi, osobni predmeti, pa čak i komadići kose, a sve to za trajnu uspomenu, sjećanje na neku dragu osobu ili važan događaj. Kako bi upoznali taj svijet prošlosti, u Gradskoj knjižnici u Zagrebu otvorena je izložba pod nazivom Facebook naših baka. U auli knjižnice izloženo je nekoliko desetaka starih spomenara, a neki su prešli 100. Izložba je potaknuta na inicijativu bračnog para Igora i Željke Novaković, koji već nekoliko godina strpljivo prikupljaju to pisano blago. Do sada su prikupili oko 300 spomenara, a cilj im je, kako kažu, otvoriti muzej spomenara. Željka Novaković naša je gošća. Nekoć su ljudi tako pišući spomenare provodili svoje slobodno vrijeme, na neki način ispunjavali te ljudske potrebe da nešto podijele s drugima. Na koji način se vi danas opuštate sa svojim prijateljima? Jesu li to šetnje u prirodi? Je li to možda pisanje neke poezije ili ne znam, nešto tome slično? Pa razni su načini, u biti najčešće to sad smo u nekoj fazi da trčimo u parku za klincima, da je to znači po parkovima. Mislim, većinom bježimo na svjež zrak, bježimo pod navodnicima, nije to doslovno da bježimo, nego svaki vikend volimo provesti na otvorenom, na selu, negdje, znači u Zagrebu, na Sljemenu, na Jarunu, na Budniku. Bitno znači da u kretanju, nekakvom opuštanju u prirodi u biti jer puno sjedimo u uredu i kako to već ide, tako na poslovima. Imate li možda u vidu nekakav projekt, odnosno želju da se ti spomenari vide ili prezentiraju i kroz neke druge knjižnice u Hrvatskoj? Dakle, danas je u Gradskoj knjižnici u Zagrebu. Ima li možda interesa da se taj projekt proširi i na druge hrvatske gradove? Ima, pa mi već imamo biti nekakve kontakte i pozive s Korčule, Zaprešića, iz Tuhelja, znači za izložbe, jer ljudi su jako pozitivno reagirali na cijelu priču i ne mogu vjerovati, onako sve ih u biti podsjetimo, kao pa kako smo to zaboravili da se pisalo i nekako ti spomenari spadaju u tu domenu knjižnica, pisanja, pa eto, knjižnica je onako bilo zgodno mjesto odakle krenuti. Svakako, s obzirom na tu kolekciju, preko 350 već sad komada imamo, stvaramo nekih 5 godina. Svakako je u planu da napravimo jedan mali muzej gdje bi znači bili izloženi, ali prije toga bi trebalo svakako napraviti digitalizaciju sadržaja svih, jer s obzirom na starost građe i što su sve prošli, ne mogu se nažalost svi listati, iako je to divno, to je jedan sasvim drugi svijet kad krenete listati. Čisto bih znači napraviti digitalizaciju da postoji znači i online, da je moguće prelistavati i u muzeju fizički, znači da se može doći vidjeti. Evo, to je neki plan za budućnost. Koliko ukupno je prikazano spomenara trenutno na izložbi u Gradskoj knjižnici u Zagrebu? Pa u Gradskoj knjižnici je trenutno 85 spomenara i to je od najstarijeg iz 1839. do 1991. Znači neka 2 stoljeća i tu u biti 91. 90-ih negdje tamo se i prestaju pisati spomenari, dolazi internet i spomenar odlazi u povijest, u muzej. Ali zanimljivo, evo baš sam razgledala tu izložbu u Gradskoj knjižnici. Kako zapravo ti sadržaji koji su se zapisivali u spomenarima prate društvena i politička kretanja općenito u društvu? Oni su odraz odrastanja i naravno da su odraz one situacije koja se događa oko vlasnika i ljudi koji ispunjavaju spomenare. Ovi stari iz 19. stoljeća, početak 20. vi možete vidjeti da su to ozbiljni, djevojke su to čuvale do udaje, to su ozbiljne teme, to su vjerske teme, to su budi dobra djevojka, pazi na ponašanje. Znači i savjeta jako puno.
to je onako bila jedna ozbiljna bilježnica. A onda već vidite tamo negdje, već od 40. godina i dolazi, znači, opuštenije varijante, tu već dolazi zezancija, nekako prerasta u ono dječje, više u dječje. Ne znam da li je to razlog što su djevojke prije bile onako ranije odrastale pod uvjetom u svakom slučaju rano su se udavale. Pa da, vjerojatno je to nekako tako sve bilo ozbiljnije. A onda nastupa ta neka neozbiljnost. Ono dječje, vidite da su to i crteži, izrasci iz novina, i manekenke, i Zagi, na primjer, Mickey Mouse, likovi slikovnica. Tu zbilja možete naći presliku svih tih veselih crtića, mode koja okružuje u biti svijet. Ono što se događa vani, popularno i kod nas. U Badićima, prvi Badići su se pojavili ne samo u tadašnjim novinama, nego i u spomenarima. To također možemo vidjeti. Mislim da je to 60. godina, ako se dobro sad, da je jedan izrezak isto iz novina gospođe u Badiću. Da. Bikini. Bikini. Da, preslika je. Naravno da djeca dan danas odražavaju ono što se događa oko njih, tako da je to... Svakako su to neka bezbrižnija vremena bila nego ova ratna, kad je to zbilja jako ozbiljno i onako i vjerski i domoljubno. A zanimljivo je, zavisi iz kojeg su područja, na primjer imate i Jugoslavija, budi dobar Jugoslaven, budi dobra Hrvatica, znači zanimljivo je iz kojeg područja jesu, tako eto ima i poruka raznih domoljubnih. A je li možda ta ideja da se spomenari prikažu u knjižnici zapravo nastala na podlozi da se i tim tekstovima zapisanim u spomenare da jedna književna vrijednost, jedna književna vrsta zapravo, bolje rečeno? Svakako da. Ti tekstovi imaju veliku vrijednost, naravno. Ti sami spomenari, svaki spomenar je unikat i svaki tekst postoje različite, znači, vrste poruka i tekstova u spomenarima. One tradicionalne, znači, koje se prenose s koljena na koljeno i poznajemo ih svi napamet praktički, do onih preuzetih iz književnosti, do onih osobnih. Znači, te osobne su upravo zanimljive i tko se upisao i kako je ostavio. Znači, to su sve mala originalna djela koja, eto, treba staviti u neku formu jedne knjige, možda jednog dana. Da. U svakom slučaju čini mi se da će i vrijednost spomenara biti sve veća, uzmemo li u obzir da poruke koje danas ispisujemo na kompjuteru na neki način nestanu. Jel? Ovo je nešto što ostaje, što je napisano rukom, što je naprosto jedan opipljiv predmet. A je, upravo, baš smo danas suprugi, jutro smo nešto komentirali, kako danas imaš hrpu mailova i svi su ti oni dostupni, ali ti više imaš toliko da ne tražiš one prije 5 godina i one poruke koje su ti bile drage u mobitelu, imao si ih sačuvano više. Nakon nekog vremena sve to nekako nestane. Ovo je ipak neka bilježnica koja se, eto, očuvala kroz sve te godine, preživjela nekoliko država ratova i koja je danas tu i koja je zbilja materijalna. Vi nju možete primiti, pogledati i svjedok je to tih nekih lijepih riječi. Dokaz kako knjiga zapravo zna čuvati povijest u svim dimenzijama života i društva. Evo možda, ne znam, imate li možda neki sadržaj, tekst ili spomenar kojeg bi vi izdvojili osobno, kojeg smatrate možda i najvrijednijim, bez obzira na starost spomenara? Da. A teško je to, svaki kažem, zaista kad otvorite jedan, ja se znam onako navečer sjesti, upaliti. Evo samo trenutak, evo vidite i kako to nas dekoncentrira, mene isto, cijelo vrijeme upiću tu kolegicu. Evo, dakle, navečer znam sjesti, to nam je super. Navečer, kad sve napravim, znam sjesti i onda uzmem jedan i malo prelistati, pročitati. Treba tu puno istraživanja, kopanje po arhivu, tko se sve upisao, otkriti, dešifrirati te potpise, rukopise. I onda zaista popalim si svjetlo, malo stolanja, kao da uđeš u neki drugi svijet. Kao da uđeš u neku bajku, to neki svijet koji je onako blizu ti, a opet je daleko kad vidiš kako su pisali. Pod svjetlom petrolejki, svijeća. Je to sve jako romantično, mistično, zanimljivo, onako, bajkovito malo u današnjem svijetu. Da, zapravo kad se čita taj tekst,
uistinu se nekako pred očima javljaju slike tih djevojaka u onim haljinama dugim, kako pod svjetlom svijeća ispisuju te svoje poruke. Da, crtaju, pišu, razmišljaju što. Ja ne znam, vjerojatno se to sa strane probavalo ili su iz prve tako lijepo pisali. To je zbilja onako zanimljivo. Da. To je nekako onako lijepa atmosfera, ugodna. Imate li, malo prije ste spomenuli, dakle, jedno poznato ime, sportašicu. Da. Možda bi mogli izdvojiti još neko ime koje je poznato ili na neki način, ako se radi o nekoj proslavljenoj osobi, da tako kažemo, iz možda svijeta filma, sporta. Pa to je zanimljivo, u biti to još treba dosta istražiti, ali evo sad trenutno na izložbi možete vidjeti spomenar bake Lucije i Danila Šerbeđije, Anke Cerovac. Možete vidjeti spomenar bake s književnice Sanje Pilić, pa njezine tete Tihane Škrinjerić. Koreografkinje. Tako je, naše poznate koreografkinje. Ima jedan spomenar u koji se opisao Predrag Raus. On je nacrtao nešto jednu svoju kolegici u razredu. Imamo jednu opernu pjevačicu Majdu Papst, pa zatim balerinu Maricu Krupljanić, slikara Ivu Kalina, on je naslikao nešto jednu svoju kolegici. Dakle, puno, u biti, to su ove sad ovako neke izdvojene ličnosti, ali ima tu puno ljudi koje svakako zanimljivo i koje još treba istražiti. A što vam je to? To su note neke? To sam htjela pokazati, samo hoću otvoriti. To je jedan spomenar u koji, evo vidite, tu je nacrtana nekakva kula na moru, nekakva obrambena, vjerojatno na mjesečini. Jedan spomen u kojem su note. Znači, je li to neka poznata pjesma ili? Sad to trebam stručnjaka. Nedavno sam dobila taj spomenar, to je supruga je našao na Hreliću. Zagreb, 33.1939. tvoj tata. Evo, znači tata je upisao svoje kćeri note, sad moramo dešifrirati što je to i... To bi trebali nekom muzičaru dati da odsvira. Da odsvira i da kaže da li je to neki original ili je to nešto, evo, poznato. Da, evo ovaj recimo crtež, Bože kako je to zanimljivo. Koristili su toliko, evo recimo, toliko boja. Da. To su neki zagorski bregi, mali mostić, potočić, pa to su sve idilične slike. Idilični neki prikazi, da, evo, sve, ovo je neki vedar spomenar. Kula, isto sunček koji za brda, ovo je Tetris, gledaj, 1940. Malo podsjeća ovako ovaj uzorak na Tetris, jel? Tako je, da. Ako netko imaš spomenar koji bi htio podijeliti, sačuvati, digitalizirati, prenijeti dalje jednog dana u budućnost, može nam se javiti na Facebooku, nas mogu naći pod Muzej spomenara ili na Gmailu, znači preko maila udruga random@gmail.com. Dodajmo još i podatak da se izložba Facebook naših baka u auli Gradske knjižnice u Zagrebu može pogledati do 31. kolovoza. Naša gošća bila je Željka Novaković. Ja sam Sanja Ivković. Do slušanja. Provela je noć na putu kojim kreću od davnina naši snovi prema svijetu, s Perkovića preko Knina. U očima njenim more, svjetluca je sol u kosi. Ona ne da je slome, otima se i prkosi. Djevojka iz moga kraja, na usnama njenim kuša okus prvih poljubaca, okus prvih oskoruša. Ona pamti davne riječi, slatke boje zavičaja. Ima želju da me liječi, djevojka iz moga kraja. Provela je noć na putu na kojem se nade gase. Ostala je svu noć budna u vagonu druge klase.
u očima njenim more, svjetluca je sol u kosi, ona ne da da je slome, otima se i prkosi. Djevojka iz moga kraja, na usnama njenim kušam, okus prvih poljubaca, okus prvih oskoruša. Ona pamti davne riječi, slatke boje zavičaja, ima želju da me liječi, djevojka iz moga kraja. Djevojka iz moga kraja, na usnama njenim kušam, okus prvih poljubaca, okus prvih oskoruša. Ona pamti davne riječi, slatke boje zavičaja, ima želju da me liječi, djevojka iz moga kraja.